Dobar dan, dobrodošli na Prvoj Budrovački u 2026. Moje ime je Rastislav Kasik, a sa mnom su ovdje Jani Jusa i Jan Tonka. Pozdrav gospodo. Pozdrav! Dakle, reći ću da je 2026. godina počela prilično žustro. Mislim da mnogi već danas slute o čemu ćemo razgovarati. Dakle, zaista, predsjednik Trump ne gubi vrijeme ni u 2026. godini od samog početka. Samo za informaciju, danas je 7. siječnja kada ovo snimamo, tako da se neke stvari teoretski još mogu promijeniti. Do objavljivanja. Dakle, razgovarat ćemo o Venezueli. Ako se dakle ne varam, odmah 2. siječnja, ne znam kako bi to nazvao, kako biste to nazvali, je li to operacija ili invazija? To da je Trump ukrao Madura, tako bih ja to nazvao. Pa, ali to je neka vojna operacija valjda. Pa to je, o tome će se vjerojatno i o tome će se voditi prave rasprave, je li to vojna operacija, oni će po meni tvrditi ili vjerojatno tvrde da je to uhićenje. Uhićenje skrivene vojske. Hej, ili nekakva obavještajna operacija, ali to će vjerojatno biti snažan ili čest argument da to nije bila vojna operacija. Ali su napadali i neki kao... Da, jasno. Bile su neke eksplozije. Da, ali dio uhićenja. Ok, dobro, dakle, ako bismo naznačili da su Sjedinjene države izvršile intervenciju u Venezueli. I kao što si rekao, dakle, uhitili su predsjednika, teško je reći je li bio legitiman. On se tako sigurno naziva, zapravo Madura. Odvezli su ga u Sjedinjene države. Ja bih počeo tako što ćete pokušati opisati kako je ta operacija protekla. Hej, kako to doživljavate? Jer mi se volimo razgovarati i o takvim događajima u smislu neke učinkovitosti, logistike i tako dalje. Kako je dakle ta operacija protekla? Kako to doživljavate? O nekoj legitimnosti toga i svih takvih ostalih stvari doći ćemo kasnije, ali ako to pogledamo čisto zanatski, onda je to bilo ogromno majstorstvo. Ogromno. Kao, na primjer, izraelska operacija kad su napali Iran ili Ukrajina, kad je dronovima uništila strateške bombardere i slično. Ovo je možda čak i bolji podvig izvesti jednu takvu operaciju da se Caracas najprije odsjeće od električne energije, a zatim potpuno onesposobi protuzračna obrana, helikopterima tamo doći i praktički u strašno kratkom vremenskom roku oteti predsjednika koji je to očekivao i koji je čekao pola godine. Ključno je da je država bila spremna. Da se to dogodi i premještao se s mjesta na mjesto i tako dalje, da je to je uspjeh tehnološki, ljudski, kao s gledišta nekih obavještajnih stvari, s gledišta tog vojnog izvođenja i tako dalje. Ali kad je Trump govorio da je SAD opet pokazao da je najsposobniji, najrazvijeniji, najsmrtonosniji kao s vojnog gledišta, onda je u tome bio potpuno u pravu. Učinili su to bez gubitka sa svoje strane. Nijedan vojnik, nijedan komad tehnike, nijedan Amerikanac, nijedan komad tehnike, iako je bilo govora o ranjenima, kad su počeli pucati na helikopter i oštećeni helikopter. Ali svi i sve se vratilo kući. Mislim, i usuđujem se tvrditi da oni s takvom razinom uspjeha, da neće imati ni mrtvih, ni izgubljenog komada tehnike, nisu ni računali. I to se dobro vidjelo i na izjavama sljedeći dan. Svi su kao da su blistali od radosti, da su i sami izgledali iznenađeni zbog toga koliki je to bio uspjeh. Kad bi to bio neki promašaj da stvarno tamo... Kao da su imali tamo spremno, imali su spremno dovoljno kapaciteta. I za drugi udar. Hej, da su oni tamo nakupili puno tehnike, avion uopće. Najveće što je to Geralda Forda i imali su cijeli taj zbor, a mislim da je u vrijeme napada u zraku bilo oko 150 aviona, većina 5. generacije, što znači praktički nevidljivi za ruske i kineske radare koji su ih u biti i onesposobili. Točno je se nestalo struje prije, onemogućili komunikaciju, uništili neke radiocentre i mislim da je cijela ta geneza bila da za nekih, to je počelo negdje 3. siječnja u zoru i za nekih 45 minuta su mislim bili gotovi. Jer čim su počeli, došli su, otišli. A čemu vi pripisujete uspjeh? Naznačio si dakle da je to kao ta kvaliteta, ali ja imam i dalje takav osjećaj da je ta zemlja vjerojatno već bila u nekom raspadu i da je i to moglo pridonijeti, da su neke ljude sigurno imali i na terenu, da je tamo bilo izdaja i tako dalje. Ili su jednostavno imali kupljene recimo dijelove te vojske? Ne znam jesu li nužno vojske, ali već samo to što je ta zemlja u raspadu i stvarno je tamo još uvijek relativno jaka i opozicija, što je također preduvjet za uspjeh takvih kao obavještajnog dijela te operacije. Dakle, ili te ljude znaš pridobiti na svoju stranu zbog novca ili zbog uvjerenja, a u Venezueli si sigurno mogao naći obje vrste, i opoziciju i korumpirati druge ljude. Na Maduru je bila raspisana nagrada od $50 milijuna, tako da je to opet moglo motivirati nekoga od tih generala ili iz tog bliskog kruga poznanika ili u vodstvu same zemlje.
Mislim da prema informacijama koje su poznate, Sjedinjene države su dugo pratile praktički svaki njegov korak. Dakle, neki dronovi, ljudi na terenu imali su potpuno mapiran cijeli njegov život i posljednjih mjeseci mislim da su također potvrđene informacije da su zapravo imali neku pomoć iznutra, da je jednostavno bio netko potpuno u njegovom najbližem krugu tko je točno znao identificirati gdje se nalazi, koji su rizici i koji je najbolji postupak. Sjedinjene države, Amerikanci, mislim da su pripremili točnu kopiju te vojne baze, te zgrade, odakle su ga zapravo došli pokupiti s njegovom suprugom. Dakle, supruga je također zaslužila prijevoz u Sjedinjene države i za to su u biti trenirali, da je to za njih bila potpuno pripremljena operacija, u biti ekvivalent pokupljanja Bin Ladena, ali nisu ga pokupili, samo su ga odnijeli. I bilo je to još uspješnije, jer kod Bin Ladena su postojale određene komplikacije. Ovdje ih nije bilo. A svjedoči li to, dakle, po vašem mišljenju i o tome da je američka tehnologija, vojna tehnologija još uvijek znatno ispred recimo kineske i ruske? Zar Venezuela, na primjer, nije imala najmodernije od tih zemalja? Rekao bih da već nekoliko godina traje rat u Ukrajini, pa to nije novost da je ta ruska tehnologija bila masivno precijenjena. A ona kineska? Pa valjda su imali i nešto slično. Nakon Irana, a sada Venezuele, da se ruska i kineska tehnologija s američkom ne može ni u čemu mjeriti, zar ne? Kao iz perspektive tih preciznih zrakoplovnih stvari. Ali je li to jedina takva zemlja s kineskom najmodernijom? To se vjerojatno ne bih usudio reći da oni imaju najnoviju, ali tamo su bili S-300, S-400 kao pa o tim S-400 da ih ni Turci više ne žele, da su ih u biti vratili Rusiji, da im to platite natrag i da izgleda da protiv tog recimo elektroničkog ratovanja jednostavno nekog ometanja signala, hakiranja i slično, ili čak ta razina nevidljivosti američkih aviona i helikoptera, što je još veća fora učiniti nevidljivim taj ogroman leteći stroj nalik autobusu, taj Black Hawk kojeg imamo u Slovačkoj, naravno višestruko skuplju, moderniziraniju verziju koju u biti nemaju druge države, da su i ti helikopteri bili praktički nevidljivi, da oni jednostavno imaju tehnologiju da lete par metara iznad zemlje, 15, 20, 30 metara, da mogu kopirati teren, da jednostavno odrazne površine na helikopteru budu manje. Neobjašnjivo kako, ali očito to znaju. Redu, pa da prijeđemo sada na te motive. A što je zapravo potaknulo predsjednika Trumpa tako intervenirati? Ja znam da je ovo velika polemika, da ću ja kao raspravljati o tim mišljenjima, da ja u načelu kao imam neki pristup, otprilike 3-4 točke koje se spominju, no prilično će me zanimati što je zapravo onda vaše mišljenje. Pa kao i uvijek, to je kombinacija faktora. Ta službena priča je dakle da je Maduro vođa narkoterorističkog kartela. Moj pogled na to je da se prvo osvrnemo na to iz perspektive SAD-a, da je za SAD strateški povoljno i važno imati svoju sferu utjecaja i cijelu, tako reći, svoju hemisferu pod kontrolom, kad to tako kažem, ili nemati tamo neprijateljske režime. To je istovremeno daljnje slabljenje Rusije. Svaki takav režim koji padne od onih nekoliko koji preostaju. Rusija, Kina. Da, Rusija i Kina, točno. To je naravno recimo nekakav globalni istok koji se suprotstavlja tom zamišljenom globalnom zapadu. Tako je, to je opet i poboljšanje strateške pozicije prema Rusiji. Što se tiče Trumpovih nekih osobnih ambicija, tu mislim da je to ili motivacija, tu mislim da je i to također važno. On želi biti viđen kao netko tko je tamo ostavio neku značajnu ostavštinu, zar ne? On je stvarao taj narativ vrlo snažno da se Sjedinjene Američke Države već percipiraju u svijetu kao jedna oslabljena, manje značajna država i tako dalje. Time je kao stekao samo neke glasače i slično, a on je stvorio taj donekle lažni narativ, a sada ga kao da ruši time što pokazuje mišiće. Dakle, i ta njegova osobna motivacija mislim da je bila tamo važna, ali primarno je to jednostavno strateški potez Sjedinjenih Država. Na neki način braniti svoju sferu utjecaja, uklanjati protiv takozvanog protivnika. Postoji neki režim koji stoji na drugoj strani, a istovremeno kao postoji i taj neki altruistički rezultat. Možda bi tamo mogao biti altruistički rezultat. Ne mislim da je to bila primarna motivacija. Ne mislim da je to što je autoritativni režim bio takav strašan moralni problem za SAD, da s tim nisu znali što učiniti kada se druže sa Saudicima i jednostavno su rekli da moraju svrgnuti tog Madura, ali istovremeno s tog gledišta to je pozitivna stvar. Hej, da će se taj argument o narkodržavi sada koristiti zapravo u suđenju Maduru i njegovoj supruzi,
vidio sam neke procjene da ukupni prihodi venezuelanskog proračuna od, nazovimo to, ilegalnih aktivnosti, odnosno krijumčarenja, uglavnom kokaina, to vjerojatno nije bio glavni razlog te intervencije, da je fentanil štetniji preko Meksika i Kine, a taj kosi više kao Amerikanaca da taj kokain, ok, pored imaju Kolumbiju, kad bi htio izabrati neki drugi cilj, a da je to bilo negdje oko 20-25% zapravo državnog proračuna Venezuele, a kao ne samo droga, tamo je i neko krijumčarenje zlata, devize, gorivo. Ilegalno rudarenje u tim mines, rudnicima. Bane. A sada to što je ta država bila u dugotrajnom raspadu, naravno, uzrokovalo je i to da je ogroman broj stanovnika bježao. I kamo bježe ljudi iz Južne Amerike, bježe u Sjevernu Ameriku. To je to izazvalo prilično veliku migracijsku krizu, što je bilo aktualno 2022. i 2023. Danas se o tome govori nešto manje. Je li problem manji jer granice više nisu tako potpuno prohodne? Ali taj broj zapravo uhvaćenih, vraćenih izbjeglica na američkim granicama je postupno kontinuirano rastao s nekih 50.000 do polako 260.000, 223 za godinu. Dakle, velika poplava. Samo iz Venezuele. Samo iz Venezuele. Osim toga, destabiliziralo je cijelu regiju, ali mislim da je glavni razlog, kao što je slučaj s interesom da se Kina istisne iz Paname, upravo je povratak tome da zapadna hemisfera, Sjeverna i Južna Amerika neće biti pod kontrolom drugih sila. Dakle, to je ona Monroeova doktrina. Prije nego što prijeđemo na to, samo da dodam da je iz Venezuele pobjeglo 8 milijuna ljudi ili tako nešto. 8-9 milijuna ljudi, što je oko 22 do 25% populacije. To je tako nevjerojatan broj. Dakle, kao u kontekstu toga da ta zemlja nije u ratu s nekom drugom lokalnom, kao drugom zemljom ili nekom silom, da je iz Ukrajine pobjeglo negdje oko 30% stanovnika, procjenjuje se i da čak zemlje poput Afganistana i Južnog Sudana i kao zemlje u ratnim sukobima imaju kao manje odljeve, da je Venezuela u tome prava katastrofa. Dakle, naravno, otišli su najsposobniji, oni koji su mogli, imali su novca jer se ta zemlja jednostavno raspadala postupno. Dobro, htio sam razgovarati o Venezueli, kako zapravo izgleda u toj zemlji trenutno, a kad ste već počeli, jesu li to primarno ekonomski migranti ili su to više politički migranti, je li tamo... Nešto između, otprilike bih rekao da kad imaš, dok imaš siromašnu državu gdje je ogromna hiperinflacija, nedostatak hrane, lijekova i tako dalje. Ni ona nema benzina. Pa to nije normalno zbog onog toaletnog papira tamo, zar ne? Da je tako jasno imenovan. Ali istovremeno imaš snažan autoritarni režim, tako da li si ekonomski ili politički migrant, to je malo upitno. A tam kao ja ciljam je li da je ekonomska situacija, to je očito, je li da je tragična, ali na primjer nikad nisam znao ili ne znam do koje je mjere taj režim bio zapravo represivan, da stvarno neka uhićenja ili... Uhićenja, pogubljenja, da promatrao je što je normalno radilo kao u diktaturi. Da, jasno. Kao klasična, da su procjene negdje oko 15-18 tisuća pogubljenih kao izvan nekih sudskih procesa ili kao nelegitimno nekoliko potisnutih i neki kao, ne znam, razorni ili u demonstraciji prosvjeda, jer jednostavno je tamo bio diktator, odnosno 2 diktatora zaredom koji su tu zemlju sustavno tako reći pljačkali, a neko vrijeme im je pomagala nafta, cijena nafte, ali i to se postupno tako reći iscrpilo ili su tako reći pustili da infrastruktura propadne. Ostali su bez novca. Nafta više ne košta 100, 150, nafta košta 60. Dakle, taj san u nekoj uspješnoj zemlji, kakva je Venezuela u prošlosti bila uspješna jer je bila jedna od najbogatijih zemalja. U biti kao taj BDP po stanovniku bio je dobar, činio je. Venezuela je sama po sebi bila 1% globalnog BDP-a, nekad 70-ih, sada je 0,1. U biti apsolutno nebitan igrač. Danas vade 1 barela nafte dnevno, Amerikanci vade 14, Saudici 10, a u prošlosti... Mislim da je to neki mali postotak. Tako, to je zapravo trećina njihove proizvodnje poslije 70-ih. Dok se cijeli svijet pomaknuo, tehnologija, rudarstvo, njima je to tamo jednostavno propalo. Nemaju znanje ni infrastrukturu za to više. Lijep primjer da uzmeš zemlju koja ima najveće zalihe nafte na svijetu. Veće od Saud. 300 milijardi barela. Crpe 3 milijuna barela dnevno, da su tamo bili zaista kao i razna prirodna bogatstva, jednostavno pristup moru, sve su imali, ali daš to socijalistima u ruke i jednostavno da, negdje im treba nekoliko godina da to unište. U Venezueli je to trajalo 2-3 dekade recimo, dok to Chavez nije stvarno temeljito uništio i još mu je trebalo da nafta ne košta $140 po barelu, ali su to temeljito uništili. Ta naftna infrastruktura je u zaista katastrofalnom stanju. Zapravo godinama su isisavali novac iz cijele naftne industrije,
koji su prvo nacionalizirali, a zatim su iz nje isisavali novac istisnuvši odande, recimo intelektualce ili kvalificirane ljude, i tako im se to raspalo pod rukama. Od novca koji su odande izvlačili, dugo su financirali socijalne programe, a odjednom nafta više nije koštala 140, odjednom su vadili puno manje. Zapravo kad je OPEC pripremao da razne rezove, onda se Venezuela pobrinula za većinu tih rezova ili za velik dio tih rezova, samo zato što im je propadala infrastruktura. Dakle, stvarno, kako socijalisti znaju uništiti bilo što, kad im date dovoljno vremena. Da, to je zaista prekrasan dokaz, ali je li ta zemlja dakle stvarno socijalistički vođena ili je to bila izričito teška korupcija i jednostavno se kralo samo u korist tog režima? Ta korupcija, pa kao prvo, to za mene ide ruku pod ruku, jeli? Ili dakle, i kod nas bi to išlo ruku pod ruku, točno, ruku pod ruku. Čak i kad je, na primjer, proizvodnja pala, to je i dalje bio ogroman novac. A kad je to bilo nacionalizirano, da... Kad ti se raspadne sav ostatak gospodarstva, kad je tabana jedina funkcionalna industrija, naftna industrija, i kad ti ona padne na trećinu, i isto tako cijena nafte kad ti padne na trećinu i većina tog novca se ne preraspodjeljuje, nego se jednostavno troši kao u džepovima te vojske generala, da su oni dobro plaćeni. Tako da su oni naravno time držali tu zemlju i još je drže. I ta promjena na vrhu je učinjena tako da nekako ako smire te generale i pravu vladu, ali hej, da novca tamo nema beskonačno. Dakle, kako narod doživljava ovu promjenu? Koje su informacije tamo otišle? Reći ću da imamo kolegu koji je zapravo izbjeglica iz Venezuele. Mi smo ga i zamolili, bili nam se pridružio u ovom podcastu da bude i da ga snimimo na engleskom, a bio je zahvalan što pokrivamo ovu temu, ali doslovno iz sigurnosnih razloga nije želio sudjelovati u tome, jer tamo još uvijek ima obitelj. Ali nam se izjasnio o tome kako to on, njegova obitelj, okolina i tako dalje doživljavaju. I dakle njihov pogled na stvar je takav da je nakon dugih godina Chavezove vladavine koje su jednostavno završile time da su se ekonomska i politička situacija značajno pogoršale, došlo neko razdoblje blage nade kad je Maduro došao na vlast. Ne zbog toga. Možda dodam samo vremenske okvire. 2013. Maduro i Chavez počeo je već 98. mislim. Krajem 90-ih, 95 ili 8. Nešto slično. A kad je Maduro došao na vlast, venezuelanski narod je odjednom dobio nadu. Ne ni zato što su ga doživljavali kao nekog osloboditelja ili nešto slično, već su ga doživljavali kao nesposobnu figuru. No to neko jednostavno potpuno simboličnu. A on im je pokazao da se može još snažnije zaoštriti. Zatim su imali niz prosvjeda 2014. 17. i tako dalje. Svaki takav masovni prosvjed završavao je pucnjavom, uhićenjima, teškim gušenjem. Onda je zapravo to loše upravljanje cijelom zemljom dovelo do te hiperinflacije, nedostatka svega osnovnog praktički. I dakle, njegovo shvaćanje je takvo da je ovo bio zapravo jedini put kojim je uopće postojala šansa da se situacija nekako poboljša. Što? Dakle, pričamo o vanjskoj intervenciji. Da, vanjski zahvat. Da taj unutarnji pritisak jednostavno nije bio dovoljan. Bile su vanjske sankcije i slično, da je tu zemlju sankcionirao gotovo cijeli razvijeni zapad, a to nije pomoglo. A još i prvo, taj unutarnji, da je zapravo opozicija u nekim izborima koji očito nisu bili potpuno namješteni, ili to jednostavno vladajuća vlast nije očekivala da će tamo izgubiti, pa je ta opozicija preuzela nešto poput parlamenta. FIU, da. Ali zapravo je ta vladajuća banda srezala bilo kakve ovlasti, jer su se oni igrali neke poludemokracije. Stala je to bila diktatura, ali uvijek bi se na kratko činilo da nije. Ponekad je oporba imala neku nadu, a tu nadu je imala nekoliko puta i uvijek bi nekako iščezla. Pa EU se x puta zauzela već za nekoliko tih oporbenih kandidata za predsjednika. Smatrala je Madura nelegitimnim predsjednikom, da su izbori lažirani i tako dalje i tako dalje. Ali sav taj vanjski pritisak praktički nije imao nikakav učinak na unutarnju političku situaciju, tako da je njegovo shvaćanje našeg kolege da je ovo bila jedina opcija. Da, nisu oduševljeni činjenicom da je neka druga zemlja morala provesti takvu operaciju na njihovom teritoriju. To vjerojatno nitko ne bi želio, ali barem imaju nekakvu nadu. A sada da, postoje pitanja što će biti dalje. Do toga ćemo vjerojatno i doći, ali samo shvaćanje da se tako nešto dogodilo je pozitivno, iskreno iznenađenje. Da se pojavilo svjetlo na kraju tunela.
Ja tu vidim doduše ne potpuno jasno, ali blagu paralelu s tim kad smo pričali zašto su u Argentini izabrali Javiera Mileja, jer to je opet bila jedina nada da je dosad bilo loše i da neko radikalno rješenje koje može donijeti neki drugi rezultat zvuči kao dobra ideja kad stalno radiš isto iznova, a rezultat je isti. Dobro, ali hajde da kažemo idemo na to. Što će sad zapravo biti dalje? Jer Meni se to čini tako čudnim, tako, onako na izgled. Razumijem zašto je to tako. Tako, polovično, da, dakle, uzmemo predsjednika, a sada, ako dobro razumijem, onda će vladati barem privremeno potpredsjednica. a zar ne pričamo o nastavku onoga što je bilo dosad? Na ovo ja osobno neću imati puno odgovora. Ovdje je sada da po meni te odgovore u ovom trenutku nema nitko. Pa, možda ni Trump. Ali dakle, jedna informacija je da će službeno sada biti na vlasti ta potpredsjednica. Ujedno od SAD-a tamo bi trebao biti neki, nazovimo to kao menadžerski tim. Je li neka lutkarska vlada? Dakle, neka skupina ljudi koja je neka, recimo, tehnokratska skupina koja bi trebala pomoći u nekakvom upravljanju Venezuelom, što barem znam da bi tamo trebao biti Rubio, što je ekvivalent našeg ministra vanjskih poslova, recimo to tako. U mojim očima on je sposoban političar, ali i menadžer, definitivno za prilike Trumpove administracije sasvim dovoljno. A ujedno on je potomak, kako se dobro sjećam, kubanskih migranata, a ovi potomci migranata iz Latinske Amerike koji žive u SAD-u, tako oni imaju vrlo snažne stavove o tim diktaturama koje tamo još uvijek opstaju, bilo da je riječ o Kubi, Venezueli i slično. Da se oni uglavnom raduju ovoj intervenciji. On je prilično, kako se kaže, jastreb prema tim režimima, ali istovremeno Čitao sam i ja to da je on glavni tvorac i da je to najviše progurao kod Trumpa, jer tamo argumente nije bilo teško naći. Tako. On bi valjda najradije isto učinio na Kubi, kad to tako kažem, ali do toga možda dođe. Tome se vjerojatno, ili da, znate da će se Kuba vjerojatno raspasti i sama. Kuba je samo mala digresija, ali ona je dobivala dnevno, mislim, 30 do 50 tisuća barela nafte iz Venezuele za neke kao... Sve za ništa, u suštini. Poslali su im doktore u Venezuelu ili tako nešto, jeli? Plaćenika. I to je pokrivalo 50% energetskih potreba Kube, a sada zapravo to više neće dobivati očito Kuba, tako da će joj biti potpuno tragično već. No, ali za sad ne znamo u potpunosti što će biti dalje. Znamo da na vlast, zapravo ili u vlast, dolazi ova potpredsjednica. Nije posve jasan stav tog utjecajnog ministra unutarnjih poslova ili tko je tamo od tih moćnika, a vidjet ćemo koliko će sada htjeti sudjelovati u tome. Ja, ali kao Trumpove... Trump rekao da. Izvješća su bila točno da će oni upravljati tom zemljom, a danas već na Bloombergu sam vidio da spominje koliko milijardi dolara će dobiti. Jer će dobiti 30-50 milijuna barela nafte. Pa jednostavno, kako će se to otvoriti za američke tvrtke koje će se tamo moći vratiti, jer su one bile izvlaštene, u biti istisnute iz te zemlje i u biti silom u tim posljednjim desetljećima. Dakle, američki biznis će se vratiti i on se pravi da će to voditi. Ova potpredsjednica Rodriguez ili neka druga ili nekako tako Rodriguez, ona nema baš puno mogućnosti da se ne složi, tako jer ti nosači zrakoplova tamo, kao da je tamo još uvijek usidrena, ta oprema je tamo, taj režim, Amerikanci tamo očito ne žele slati pješake. Ja opet u još jednom sukobu, i to nikako u Latinskoj Americi, ako to mogu učiniti i ovakvim diplomatskim ili drugim pritiskom, što je očito njihov cilj, ali izgleda da će ona jednostavno ispunjavati ono što joj bude rečeno. Da neka takva tranzicija, da, jednom će biti izbor, jednom će taj sustav biti postupno razgrađen, ali neće biti nekako naglo, da je Trump izričito ignorirao tu venezuelansku opoziciju. Šefica opozicije ima Nobelovu nagradu za mir. Ne znam je li to rečeno, ali se o tome malo šalilo. Ali on se zapravo izričito priklonio strani, u biti toj takozvanoj vladajućoj garnituri, s time da je uklonio glavu te zmije i idemo to nekako voditi, otvoriti posao, trgovinu, drill baby drill. Dakle, to ne mora biti valjda po defaultu loše, jer smo nedavno pričali o tom Japanu gdje su to Amerikanci nakon Drugog svjetskog rata lijepo pokrenuli da možda, kao dobro, da valjda s tim, bilo s Donaldom Trumpom, ali... U Japanu su prvo srušili cijeli taj sustav ili su ih zatvorili ili pogubili te ljude. Ali postupno će to vjerojatno ići prema tome da će tu zemlju jednostavno faktički kontrolirati nekako. Hej, najveća pitanja su kako će oni kontrolirati što se tamo zapravo događa i koliko će se miješati u to, a sada svi znaju da je Trump vrlo transakcijski, tako da hoće li se to završiti tako da neće biti Maduro, već neke druge marionete tamo budu?
a zapravo će raditi u zemlji što žele, ali neće sprječavati američke poslovne interese, ili će se zaista poboljšati život tih ljudi koji će u usporedbi sa stanjem prije 2 tjedna, vjerojatno čak i ako režim nastavi raditi što želi, ali će tamo biti nekako forsirani ti američki poslovni interesi, ti će se ljudi nužno imati malo bolje nego u usporedbi sa stanjem od prije nekoliko tjedana. Samo zato što će se ekonomska situacija zbog toga stabilizirati. Pa da, ja mislim da je Trumpu u principu potpuno svejedno o kakvom su stanju tamo ljudska prava. Mislim da Rubiju to nije baš potpuno svejedno i on će htjeti da to bude više primjer toga da je Amerika došla i oslobodila tu zemlju. Dakle, ako on bude uključen u to, mislim da će vršiti pritisak i na ovo. A pitanje je kako se uopće taj režim, tako reći, samo regulira. Jer to te vjerojatno prilično uplaši kad ti ukradu šefa. Nećeš biti sljedeći. Mogu se vratiti. Točno, pa zato što Već to znaju. kao što smo rekli, očekivali su to i činili sve da se tome obrani. Maduro im se po mom mišljenju neko vrijeme i rugao kao za dođite si pomoći. Nešto takvo je bilo. Par dana potom već ga vozili helikopterom. Pa eto, A tako ne znam koliko je to istina, negdje sam čuo da su to vjerojatno diplomatski pokušali riješiti ranije. Hej, Ne znam je li istina tamo. zar sada i Venezuela? Ma i Amerika prema Venezueli sice imala je za intenzivne razgovore s Madurom, da to radije on preda. Da, pa ipak su mu i oni, po mom mišljenju, nudili nešto takvo da može otići negdje i jednostavno dobiti azil i tako dalje, a on ih je nekako ismijao s tim. Nakon toga, Biti u Španjolskoj. nakon par dana, htio je nekako pregovarati, a oni su ga već otjerali. Barem tako kaže priča, mislim. Dobro, otvorili smo temu, još ću se malo vratiti na motive. Što se tiče tih sirovina, kakvu ulogu u toj motivaciji, po vašem mišljenju, igra taj biznis, ta nafta? Ali stvarno, je li to doista toliko da razumijem da on, taj Trump, to voli da radi ovaj biznis? Ali i s obzirom na to što ste ovdje govorili, gdje su danas Sjedinjene države u okviru te proizvodnje nafte, Zapravo njima ta nafta stvarno ne treba. Dakle, čak i ako se kaže da je samo za stabilizaciju proizvodnje nafte na sadašnjim razinama potrebno je potrošiti negdje oko $10 milijardi. Za povratak na prethodne maksimume to su deseci, ako ne i 100 milijardi kao dodatnih. Uz današnju cijenu nafte to nije ni ekonomično. Amerikanci su danas najveći proizvođač nafte na svijetu, proizvode više nego Saudici, a tu naftu ne trebaju. Amerikanci toče jeftino, tako da to nije takav argument da su zbog toga neke zemlje ovdje nekako išle okupirati. Dakle, vjerojatno ćemo se vratiti na to da je glavno bilo istisnuti ruske i kineske interese iz prilično ključnog područja oko Panonskog kanala. Isto tako, još jedna digresija, da su one predodžbe strašno pojednostavljujuće, da je sada išao u Irak jer je tamo htio ukrasti svu naftu i tako dalje. ja sam posve siguran da će to biti najčešće spominjani scenarij. Samo želim reći da je to potpuna besmislica, a ako ni zbog čega drugog, onda je to besmislica, jer čim pogledamo kako je opala proizvodnja u Iraku, da je ta zamisao bila da Amerikanci dođu i sada to tamo izvade potpuno oduševljeno, onda bi proizvodnja rasla, ne bi opala na pola ili na trećinu. Pa ne funkcionira to tako, zar ne? I ne funkcionira to tako i to im nema čak ni nekog ekonomskog smisla da potroše ogroman novac na to da bi tamo nešto mogli iskopati što mogu iskopati bilo gdje drugdje u svijetu. Neću tvrditi da dobri odnosi ili prijateljski režim u zemlji s najvećim zalihama nafte na svijetu nisu strateški dobri. To da, ali takva predodžba da su oni pljačkaški pirati koji samo žele negdje ukrasti naftu, to je tako ekstremno dječji pogled na geopolitiku koji ovdje strašno puno ljudi ima. I tam je važno reći da je i ta nafta vrlo nekvalitetna, jer je to jedna od najgorih nafti. Ona nije nekvalitetna, ona je zapravo ekstremno teška. Ona je specifična, to je ono. Što sadrži metale, to je sirovo. Glavno je da se s njom može raditi. Skupo je s njom raditi. Ona može biti vrijedna, ali nije kao da nije nekvalitetna, nego je vrlo teška za obradu. A tamo je stvar u tome da upravo Amerikanci imaju tehnologiju u Meksičkom zaljevu, da su oni navikli na ovaj tip nafte, da je za Ameriku komplicirano i skupo tankerima uvoziti naftu s Bliskog istoka i prerađivati je. Oni će radije uzeti ovu tešku naftu iz tog izvora jer su im rafinerije točno za to prilagođene. Za Amerikance to nije problem, dok bi za drugu zemlju očito bio problem. A imaju i s tim iskustva, jer su to tamo cijelo izgradili i kažu kao, ja sam slušao neki podcast jutros opet, da su i lokalne stvari, recimo venezuelanske, bile vrlo, vrlo visoke kvalitete, jer ti inženjeri, hej. i da su baš svi oni onda zapravo postupno od 90-ih u SAD-u zbog ovoga. Dakle, da to zapravo vjerojatno nije ni previše isplativo danas pri tim cijenama nafte i sve to obnoviti i...
A kako je nafta neka motivacija, onda je jedna činjenica da su te zalihe, da je to kao investicija za desetljeća, stotine godina, kad već 100 godina, da tako kažem. Ali postoji još jedna stvar, to je više stvar časti, da je SAD imao tu povijest toga, da su im u Latinskoj Americi često nacionalizirali svašta, a oni su onda došli objasniti im da im ne smiju nacionalizirati naše stvari. Dakle, misliš da je još tamo i nakon 30 godina... Barem u Trumpovoj glavi to je tam da se time i hvalio da su nam oni ukrali tu naftu, a ljudi su to shvaćali strašno doslovno da je to o toj nafti. Ma ne, radi se o tome što su tamo Chevron, Exxon izgradili. Ulagači. Chevron je tamo u nekom obliku s posebnom licencom i dalje malo ostao, što se sada vidjelo i na cijeni njihovih dionica koje nisu značajno porasle, dakle kao reakcija na ovo, ali da je to više opet taj pokušaj da se vrati sada u Trumpovim očima, da se vrati Amerika na ono mjesto na međunarodnoj sceni kamo pripada. Kako je po vama ovaj zahvat legitiman? Po međunarodnom pravu sigurno nije bio. S druge strane, nažalost, međunarodno pravo u ovom trenutku je već samo mrtvo slovo na papiru. Očito da to nitko ne poštuje. Takve neke predodžbe da će to sada kao dati argumente Rusiji i Kini i da sada Rusija može uzeti druge zemlje, a Kina si može uzeti Tajvan i tako dalje. To mi se opet čini tako strašno, djetinjasto i pojednostavljeno. Dakle, nije li to za vas nekakvo opravdanje za takve korake? Rusija takve stvari radi bez obzira ima li na to pravo ili ne može upirati prstom. Je li? Stalno upiru prstom i na SAD. Što se tiče Jugoslavije, to im je kao stara priča, to ih jednostavno nije prošlo do danas. Tako da imati novi argument negdje kao da... Ostalo je isto. Vijeće sigurnosti UN-a, što je u biti neko tijelo koje bi moglo legitimirati takav napad na neku drugu zemlju bez da si bio izravno napadnut, jer Sjedinjene države nisu bile izravno ugrožene niti napadnute, pa dokle god Rusija i Kina tamo imaju veto, a s njihove strane opet zapadne zemlje, onda je taj UN zapravo nefunkcionalan, stvarno da... Da, tada bi bilo legitimno kad bi Vijeće UN-a odobrilo. Posljednji put su se složili kad je Sjeverna Koreja napala Južnu da je u redu, da je ovo legitiman zahvat. Najviše vojnika tamo poslale su Sjedinjene države i neke druge zemlje, ali da je to bio možda jedan od posljednjih dogovora. Mislim, malo je toga. Nema puno. Dakle, ali čekaj što sam govorio još netom prije toga. Je li bilo legitimno? Pa je li to neki presedan za druge zemlje? Još sam htio reći da Kina također nije čekala da mu da izgovor. A to nije da sada, SAD je ukrao Madura, pa mi idemo onda na Tajvan. Dakle, Kina još uvijek procjenjuje što bi je to koštalo i kakvi su njezini vojni kapaciteti, kakvi su vojni kapaciteti Tajvana, kolika je vjerojatnost da će Japan ili SAD tamo intervenirati. Njima ne uspijeva, nešto ne žele. Točno tako, da im kad jednom ta računica bude odgovarala, onda to kako to stoji iz gledišta međunarodnog prava i hoće li pritom moći upirati prstom u Sjedinjene Američke Države, to zaista neće ulaziti u tu jednadžbu. U redu. Znači... A sad, oprosti još jednom, ali da, legitimno gledano s aspekta međunarodnog prava, vjerojatno ne, ali sad kad to pogledamo čisto ljudski, kao da živim u Venezueli i znam da unutarnjim pritiskom nismo ništa postigli, a vanjskim pritiskom, time što je Europska unija standardno svake godine zbog nečega uznemirena i vrlo zabrinuta i slično, od toga što su neke sankcije nametnute zemlji i tako dalje, opet to nije pomaknulo režim nimalo. Dakle, jedino čemu se možeš nadati je neka ovakva vanjska intervencija, a ako radimo s pretpostavkom da bi Rusija i Kina uvijek iskoristile to pravo veta, ako da ne postoji mogućnost kako u skladu s međunarodnim pravom takav neki režim ukloniti, onda je valjda u redu to međunarodno pravo prekršiti. Pa dobro, znaš, kad si super velesila na toj strani polutke koja je povijesno te intervencije radila i tijekom hladnog rata jednostavno Kuba, rakete i slično, oni to jednostavno, to je njihova sfera utjecaja. Te zemlje mogu postojati, ne okupiraju ih jednu za drugom, ne idu anektirati Kanadu, pripajati Meksiko i osvajati jug, ali ne žele tamo imati neprijateljske režime, jer to jednostavno smatraju svojom sferom utjecaja. Znaš, razmišljam o tome da je teško naći argument protiv kao da međunarodno pravo postoji i neko pravo na suverenitet postoji i neko takvo vlastito... Sebastian, ali se i ovdje može sumnjati. Ali ni Europska unija ovaj put možda nekako ne protestira zbog intervencije SAD-a, jer s gledišta međunarodnog prava Maduro nije bio legitimni predsjednik, izgubio je izbore, uzurpirao vlast i bio diktator, tako da je to teško braniti. Najviše je vikala Le Pen, što i samo po sebi nešto govori.
Pa, dakle, nema neke velike zabrinutosti. Za Japan je to više kao pobjeda što Sjedinjene države zapravo nastupaju ovako agresivnije na međunarodnom planu, da su jednostavno spremni braniti te zemlje, intervenirati, a i pokazatelj te tehnologije da Tajvan može mirno spavati. Još su sada naručili oružje za nekoliko milijardi, tako da Činjenica da je to pokazatelj snage, da tamo može poslužiti kao sredstvo odvraćanja opet protiv većih ili manjih neprijateljskih režima, ako to tako mogu nazvati. Dakle, s tog stajališta je to zasigurno korisno. Ali znaš, ja sam nekako zbunjen, sada ću to otvoreno reći, da, jer naime Trump je ulazio u te izbore zapravo s takvom, recimo, politikom, manje se brinuti o svijetu kako su to Amerikanci navikli, a više se usredotočiti na to, na domaće. Pa naravno, da ovo može biti u skladu s tom politikom. A s druge strane, očito je da će i on rado pokazivati svoje mišiće i da je to možda povratak onoj staroj Americi, ne znam, od prije 20 godina, ne znam, recite vi je li to da ili pak ne. Zapravo, nedavno je predstavljena i ona, kako se zvala, strategija nacionalne sigurnosti, a to se isto kao nismo previše analizirali. To iskreno, ni ja ne znam što to sadrži, ali znam da su se mnogi europski političari i komentatori tamo opet nekako jadikovali. Pa kako da ja zapravo shvatim te signale, že o čemu je riječ? Izričito govorimo da, ovaj zapad je naš, ostalo nas ne zanima. Hej, sve što utječe na sigurnost Amerike i možda i tu ekonomsku silu, to ćemo rješavati, ali tamo to završava. Ti si to i počeo na početku ovog podcasta, ali ja sam te možda prekinuo nečim za takav povratak o Monroeovoj doktrini koju je prije 200 godina tadašnji predsjednik Amerike nekako formulirao. Koliko? 200? 1823. 23, da. Bilo je to o tome, jer ako se vratimo u prošlost, tako je to bilo, Amerika je bila vrlo mlada, europske velesile još su imale mnoge kolonije, stalno su se gurale u tu hemisferu. Glavno Španjolska. Dakle, a zapravo je to govorilo da je ovo naš svijet, da Europa ovdje nema što tražiti i da se mi nećemo gurati u Europu. To je tako funkcioniralo skoro 80 godina. Onda je Roosevelt tome dodao još to, da kad ovdje bude neka nevolja, mi imamo pravo biti policajac. Kao na toj zapadnoj hemisferi. Da, kad to opet nekako pojednostavim, a idućih 100 godina zapravo se SAD u velikoj mjeri po tome ponašao, da je raznim intervencijama u Panami, Nikaragvi i tako dalje. Pa ovo je donekle povratak na to, samo bez toga da se mi nećemo brinuti o toj vašoj hemisferi, o onoj drugoj. To je ostalo, da za to se Amerika i dalje planira brinuti, ali ono što smatra svojim pijeskom, dakle cijeli taj zapadni, tamo će to pospremiti. I zato i ja mislim da je ovo u kombinaciji s time da su to napravili kao takvu operaciju, a ne kao ne invaziju, ne neki rat ili nešto slično tome. Ovako je to za Trumpa pred tom domaćom publikom relativno obranjivo, da je i dalje riječ o tome da se brinemo o svome, branimo kao svoju vlastitu zemlju i nećemo se uvući u te beskrajne ratove kako ih je on zvao. Vidjet ćemo hoće li mu to tako uspjeti, ali zasad s tog gledišta Trump radi i stvari koje su totalno kao u neskladu jedna s drugom. Ovdje je to još relativno obranjivo, po mom mišljenju. Gledajući politiku, kakva će sada biti američka vanjska politika? Znači li to nešto? Kako me i fascinira to dok ne dođem do toga da ću se pitati kakva će biti reakcija svijeta, da s jedne strane on kao da opovrgava ili potvrđuje, ali kao da djeluje tako da mu recimo ti diktatori do određene mjere imponiraju i da se recimo tom Putinu on divi, ali opet je ovdje na neki način uklonio Putinovog saveznika. Je li to bilo samo tako na papiru? Pa ja mislim da on tim stvarnim koracima koje sada poduzima, odvojit ćemo se od Ukrajine, ali pogledajmo ostatak svijeta, tako on slabi Putinovu poziciju, ne samo ono što je učinio u Iranu ili što je podržao Izrael u svemu tome, ovo što je učinio u Venezueli i što postupno eliminira Putinove prijatelje i Putina to mora prilično ljutiti, ne samo zato što ima manje prijatelja, već i zbog ekonomskih razloga i zbog vojnih. Ne to da svi takvi veliki porazi njegovih saveznika masivno ukazuju i na neuspjeh ruskih tehnologija. Kad smo rekli da je SAD pokazao tu snagu, to opet ukazuje na slabost Rusije, da se ne može sama zaštititi. Kad to kažem ekstremno, da on na kraju nije uspio zaštititi ni Asada u Siriji. Sada radi očnog doktora u Moskvi ili što radi? Hej, stvarno? Nisu mogli zaštititi Madura. Jednostavno su slabi. Rusi su s njima netom prije potpisali obrambeni sporazum. S Venezuela. Nije se pokazalo da su Sjedinjene države jedina zemlja koja može praktično projektirati svoju takozvanu moć bilo gdje u svijetu
Ali dakle da Trumpu osobno i karakterno sigurno ti diktatori imponiraju. Njemu bi se svidjelo tako vladati da što ja kažem tako i bude, ali ne mislim da to malo utječe sigurno i na njegovu međunarodnu politiku, ali mu to ne brani da te druge diktatore uklanja. On se, vidi kao pregovarač. Jednostavno, njemu će uvijek biti lakše razgovarati s jednim jakim čovjekom, bio to Putin ili Xi ili netko drugi. Kako se nositi s kongresom i zakonima i parlamentom i nekim. On želi doći, rukovati se, podijeliti zemlju, jednostavno promijeniti režim, dobiti poslovne ugovore, pohvaliti se nekom nominalno velikom vrijednošću, odletjeti natrag, to je njegov stil diplomacije. Dakle, vjerojatno mu se u tome više sviđa što tamo ima samo jednu osobu s kojom kad se on dogovori i ispregovara svoj super dogovor, onda je zadovoljan. Koliko mislite da se ova intervencija dogodila samo zato što je vladao Trump? Sada zamislimo da je bio i neki republikanac, također prilično, možda neki ekstremni, ali opet ne baš. Ne toliko takav otkačen. Pa ovisi o tome tko je da u ovom trenutku. Da je to bio Rubio ili netko s liste šovaca pod brojem 4, onda bi to bilo sasvim u redu. Možda bi se to i dogodilo. A na povratku uzet će i Kubu. Upravo tako. Ne vidim to kod demokratca. Nije se dogodilo, bili su na vlasti, a ništa. Bili su na vlasti i baš tako je bilo. Zabrinuta izjava. U Venezueli se ništa nije promijenilo posljednjih godina. Tako da. Kao da je uzaludno odgovoriti na ovo pitanje. Imam još jedno. Mislite li da je zapravo od ovog trenutka ponovno suverenitet ovih manjih država više ugrožen? Diljem svijeta ili što? Ja mislim da neupadljivo, ali ne zato što bi ovo ne bi ukazivalo na to da je suverenitet slab, već da je ona već prije bila. Da je to samo potvrda tog stanja gdje smo već bili prije. Je li to po vama promjena u zadnjem desetljeću? Kako to u okviru tog međunarodnog prava? Mislim da, donekle je. Ili smo živjeli u naivnom balonu? Hej, da su mi se promijenile predodžbe i da su nam se predodžbe realizirale, da je već prije 10 godina to već bilo nakon Gruzije, da smo već znali da je prije 10 godina zapravo već bilo i nakon Krima. Dakle, da, recimo 15... Vrijeme leti. 15 ili 20. Pa da, svakako to je sigurno smo to svi tada shvaćali na drugačiji način. A država, ili bolje rečeno cijeli taj međunarodni poredak bio je nešto drugačiji, ali hej, bila je to samo neka naivna predstava. Dobro, hoće li sada Sjedinjene države nastaviti? To se isto često spominje, da, spominje se Kolumbija, već sam vidio Panama, Meksiko, Grenland. Čak i Iran. Trump naravno sada uživa veliku pozornost jer to je ogroman vojni uspjeh o čemu se nema što raspravljati. Možda se može raspravljati je li bio legitiman ili ne, ali eto kapa dolje. Sjajna operacija, a sada naravno njegove izjave su takve da bi Kolumbija trebala početi paziti što radi, jer odande dolazi većina tih droga, kad već o tome govorimo, koje potom u biti idu u Sjedinjene države. Ok, ali tom logikom bi trebao bombardirati Peking, zar ne? Upravo tako, da su i dalje najveći krivci Kina i meksički karteli, a on se već i prijeti. Čini se da će se sada te prijetnje možda shvatiti malo ozbiljnije, jer je tražio neku američku prisutnost u Meksiku kako bi tamo sredio te kartele, jer fentanil tamo kosi 10.000 Amerikanaca, pa se to može smatrati ne napadom na zemlju, već legitimnim ciljem. Pa kad smo već kod toga, onda stvarno kao Meksiko, kao poluneuspjela država, da tamo kad bi, pa u Meksiku bi to bilo političko samoubojstvo kad bi neki predsjednik pristao na to da tamo američka vojska dođe, ali u stanju gdje oni ne mogu ostvariti ili ne da ostvariti, oni ne vladaju dijelom zemlje. Kad ne kontroliraš svoj teritorij, onda je to problem. A ni sami se iz toga ne znaju izvući, da im ništa drugo osim američke vojske u tome vjerojatno ne može pomoći. Ne, ali tim redoslijedom kako spominješ da može više pritiskati te male južnoameričke zemlje, da je to već sada jasna stvar, a Kuba, tamo se on pravi da je to već stvarno pred padom. To će samo pasti. To je to jasno, jer upravo ono što su oni dobivali bile su $2 milijarde godišnje od nafte u nekim nepovratnim zajmovima koji se nikada nisu planirali vratiti. Da je ta zemlja u biti izgubila jedinog bogatog saveznika koji to još uvijek mogao stati uz nju. Nije teško napraviti blokadu, Kube su je već napravile. To je inače smiješno, da Venezuela kao ekstremno siromašna država već, ali iz perspektive Kube to je bio taj bogati brat. Pa što se točno može reći, dakle ove zemlje mogu relativno brzo proći kroz neku promjenu, a sada da se uglavnom radi o toj Kubi, da tamo mogu u nekom obliku izvršiti pritisak,
A zanimljivije iz naše perspektive naravno bit će vjerojatno Grenland. Kao zanimljivije, no malo zastrašujuće. Novu tipovačku, ha? Malo strašnije ili gore, jer dosad su se Trumpove prijetnje o tome kako je Grenland neophodan za američku obranu i obrana ruta iz Atlantika i Sjevernog mora i slično shvaćale s malom rezervom kao jasni memovi, zlatni Trumpov hotel na Grenlandu, a da se to sada više ne shvaća baš sasvim kao neka velika šala kad kaže da je jedna od onih mogućnosti koje bi on razmatrao sasvim mirno i vojna sila kao preuzimanje recimo iz Danske, znači da bi to uzeo sebi. Dakle, to će vjerojatno biti to pitanje, pa sada to i rješavaju. Europske zemlje su naravno na strani Danske, Norveške, tako da se naravno ništa takvo ne može dogoditi. Danska je duboko zabrinuta, ali nagađati hoće li poduzeti takav korak da bi prisvojio to područje. Da, naravno da je strateški važno, bez obzira na tlo, površinu, veličinu ili blizinu američke obale. Iz svih tih aspekata bi imalo savršen smisao, kao što je ko kupio Aljasku od Rusije, najbolji posao svih vremena Amerike u prošlosti. Nekako će se htjeti dočepati tog Grenlanda, ali ne bih pretpostavljao, jer ja ne bih pretpostavljao da će rješavati vojni zastoj ili nešto slično, jer Danska, Grenland je jednostavno članica NATO-a, da se zemlje NATO-a vjerojatno neće međusobno napadati, jer bi to uništilo cijeli savez, cijelu tu sigurnosnu arhitekturu koja je nastajala od Drugog svjetskog rata, nakon Hladnog rata. Dakle, ali tamo će biti, mogu zamisliti, ekstremni pritisak, mogu zamisliti napor za postizanje trgovinskih sporazuma, dobiti znatno veći broj vojnika, osnovna prava na minerale, na eksploataciju i bilo što, jer ta zemlja, taj region nije u potpunosti zemlja. Jednostavno je siromašan, neiskorišten, a Danska za to nema kapacitete, novac, know-how, nema za to ništa. Jednostavno, a Grenland ima peterostruku površinu Francuske, šesterostruku Njemačke, da to europske zemlje vjerojatno neće razvijati, da ako već netko, onda vjerojatno bliže toj Americi, ali ja prije mislim da će se to nastojati nekako trgovački privući sebi ili tamo steći neku veću poziciju. Sada ga uzimam s rezervom, jer kad mu se nešto ovako posreći, onda lupeta lijevo, desno strašno, ma on to potpuno uži. Nisam mislio. On to nema promišljeno, on samo nastavlja lupetati, a ja sam taj vikend gledao njegovu tiskovnu konferenciju. To je jednostavno, to je bilo dijete koje je jednostavno dobilo taj dar koji je željelo, koji je htjelo. A on želi ponovno doživjeti taj osjećaj da ćemo opet moći pričati. To mi je bilo slično kao kad su ubili Bagdadija i tamo priča. To je također bila kao legendarna tiskovna konferencija. A on želi ponovno osjetiti te osjećaje, jeli, da im je nešto strašno pošlo za rukom, što zapravo na neki način i nije njegova zasluga, jeli, da to nema veze s nijednim predsjednikom. Kakav kvalitetan posao rade vojska i tajna služba i tako. Odvezati im ruke. Da, on im je odriješio ruke, to je njegovo. Ali da su CIA i vojska i specijalne jedinice i tako dalje, da je to nepolitička stvar, zar ne? Dakle, uglavnom je to njihova zasluga, ali da, on im je vrlo ispravno odriješio ruke. Ali ja ove dane uzimam s malo rezerve. Niti ne mogu zamisliti u potpunosti kako bi ta vojna okupacija Grenlanda izgledala kad bi... Nije trebalo biti teško. Ne, ali oni tamo imaju tu bazu, imaju tamo te vojnike i ništa, kao da bi samo izašli i rekli da je naše, ili zamijeniš zastavu i samo zamijeniš zastavu. A reći ćeš, što sad? Ali ja osobno smatram da je situacija takva. Zbog ovoga će me vjerojatno povesti u komentarima, ali da nema baš smisla da Grenland nekako pripada Danskoj. Kao što je Janči rekao da nema nikakav kapacitet, kao da se s njim ništa ne može, ne znam što je tamo, nekih 50,000 ljudi ili koliko, kao jako mala količina. Strašne statistike alkoholizma i samoubojstva. Ne znaju tamo kopati, teoretski ne znaju se ovdje vojno braniti. Nikako ih njihova vojna obrana je što su tamo postavili tu američku bazu, ništa drugo. Pa Europa kao cijelina ima problem braniti istočnu granicu, zar ne? Nije li to još strateški takav komad teritorija? Amerika to po meni donekle s pravom smatra svojom sferom utjecaja. Da, to je zračnom linijom, to je do Aljaske nekih 800 milja ili nešto slično. Iako s karte tako ne izgleda. Hej, do New Yorka je jednako daleko kao do Danske, ali Aljaska je stvarno blizu. I stvarno kao ne samo to rudarstvo, nego strateški, vojno je važno da tamo ne bude neki bilo nepouzdan ili neprijateljski režim. A sada... Ili slabo. Pa nepouzdan. Ta nova američka strategija gleda na Europu kao rizičnog partnera, tako bih to rekao. Hej, na zemlje u raspadu. Što možemo razgovarati o tome, je li to istina ili nije, ali vjerojatno je bolje nego o tome raspravljati, probuditi se i pobrinuti se da tako ne bude, a od toga još uvijek, nažalost, imamo previše daleko.
Dakle, da odgovorim, ne mislim da će vojno okupirati Grenland, ali to je vrlo malo vjerojatno. Ali ako se dogovore o nekom velikom i važnom ekonomskom sporazumu, ako bi jednostavno nekako kupio Grenland, onda ja protiv toga apsolutno ništa ne bih imao. Već sam negdje vidio iz nekih podataka na ovim prediktivnim tržištima, ne znam je li to bio Kalše ili Polymarket ili što, da je upravo kao reakcija na ovaj posljednji razvoj da je porasla vjerojatnost da će se Europa federalizirati do godine, ne znam je li to bilo 2040. ili nešto, da će jedini odgovor na ovaj tako reći novi tip svijeta biti vjerojatno to da se nacije više povežu. To je sjajno da svatko ima svoj jezik i drugačiju omiljenu hranu, ali kako u tom novom svijetu preživjeti među tim velikim moćnim igračima, braniti to područje, štititi svoje interese, bilo ekonomske ili vojne, to s ovakvom rascjepkanošću vjerojatno neće ići. Dakle, pitanje je koliko nam je upozorenja potrebno da prestanemo rješavati gluposti. A kakva je bila reakcija Europe? Spomenuli ste da je bila mlaka, ali i demokratskog svijeta, kad bismo pogledali Japan recimo. Na Venezuelu? Na Venezuelu. Oprosti, Rado, rekao sam da je bila slaba jer nije bio legitiman predsjednik, nije bilo da su jednostavno došli i srušili demokratski izabranu vladu samo zato što su htjeli preuzeti pristup vodi poput Tibeta. Ili slično. Skoro je tako prošlo, ha? Pa da, naravno da je tako. A Kina? Oni su zabrinuti, naravno. Kršenje međunarodnog prava i tako dalje i tako dalje. A sada drugačije. Kako će to utjecati na ovaj odnos da je to opet više neki signal? Meni nikako. Kina će se prije više bojati SAD-a. Mislio sam govor. I njihove tehnološke sposobnosti, da je to više zastrašujuće, da mogu tu snagu tako projicirati. Dobro, možda jedno završno pitanje. Dakle, je li po vama svijet sigurnije ili možda manje sigurno mjesto nakon ovoga koraka? Prema sigurnijoj Južnoj Americi, kao cjelina, kao što je rekao Jano, da to međunarodno pravo, da je ono lijepo na papiru, da se jednostavno na zemlje mogu kao samoupravljati i samoodrediti. Ne možeš napast ovu zemlju, sva ta pravila i UN kao nadzorno tijelo, što je bio ishod prvog i drugog svjetskog rata, sve to lijepo zvuči na papiru, ali u praksi znamo da ne funkcionira. Dakle, Sjedinjene države vratile su se svojoj povijesnoj ulozi svjetskog policajca, ne samo lokalnog, već i globalnog. S time se možemo samo naučiti živjeti, prilagoditi se. Ja mislim da je sigurnije, da, s jedne strane u Latinskoj Americi je sigurnije, a s druge strane svaka takva projekcija moći od strane Sjedinjenih Američkih Država, po mom mišljenju, čini svijet malo sigurnijim mjestom. Jer svaki put kad režimi koje ja ih sada smatram neprijateljskim režimima, bi činili neko zlo, to je bilo onda kad su osjetili da su Sjedinjene Američke Države slabe. Možda ćemo za par tjedana pričati o tome kako se srušio teheranski režim, jer i on izgleda da ga treba pogurati, pa bismo to svi vjerojatno doživjeli pozitivno. Da, mogu onda opet sa Sadom i s ostalima ići na ručak. Zapravo tako imam još jedno pitanje. Što je zapravo s financijskim tržištima? Jer ona su često najbolji dokaz da komentatori mogu polemizirati što, kako, a istina je mnogo puta. Trump uglavnom to radi kad su tržišta zatvorena. Ne postoje teorije da to radi namjerno kako ne bi izazvao paniku, jer da se to dogodilo tako da za par sati tržišta otvore, možda bi to izazvalo paniku. Ili ta nesigurnost, algoritmi odmah pokrenu prodaju za svaki slučaj. Kad imaš ta 2 dana da probaviš ovu informaciju, onda je to u redu. Tržišta na to gotovo nisu reagirala, samo su konkretne tvrtke poput Chevrona i sličnih porasle, ali inače ne. Kako su samo rasli, tako da... Dakle, dalje rastu. Amerika jučer na novim vrhuncima. Da, jučer su zatvarali na unutar dnevnim i povijesnim maksimumima. Nafta se nije pomaknula jer je proizvodnja Venezuele kao nebitna. Ono što je skočilo bili su upravo ti naftni igrači Chevron, Exxon, ConocoPhillips koji su u prošlosti ovdje imali recimo ogromne vlastite proizvodne kapacitete. I venezuelanske obveznice. A zapravo je porastao taj venezuelanski dug koji je bio kao na rubu potpunog bankrota, tako da postoji šansa da će se taj dug nekako restrukturirati, da će se ta zemlja nekako oporaviti i stati na noge i mnogi kao hedge fondovi jednostavno rade takve oklade da kupiš jednostavno jeftino neke takve vrijednosne papire i nadaš se nekom preokretu. Taj pritisak je bio malo iz tih financijskih tržišta i od ovih financijera, tako da je to drugačija teorija zavjere za drugo mudrovanje. Ali da, neka specifična imovina je jednostavno porasla, ali da globalno Europa, Sjedinjene države jednostavno rastu, ali iz drugih razloga da to praktički nije imalo nikakav utjecaj. Dobro, super gospodo, hvala. Veselim se dakle sljedećem mudrovanju. Vrlo sam zahvalan na ovim uvidima. Stvarno smo to pokrenuli na početku godine u velikom stilu. Mislim, ni mi kao gospodin Trump. Dakle, bit će zabavno. Do skorog viđenja, sigurno će biti o čemu. Pa hvala vam lijepo i nadam se da ćete zadržati naklonost u ovoj godini. Pozdrav! Bog svima!